Miljana Kulić konačno smeštena u ludnicu, a javnosti plasiraju lažne vesti da je na moru. Marko Đedović je raskrinkao, a onda Marija urnisala novinara i bivšeg rijaliti učesnika. Turbulencije kroz koje prolazi tokom svoje dugačke rijaliti karijere su nebrojene. Miljana Kulić Diskvalifikovana je iz elite samo nekoliko dana pre finale, te nije imala priliku da se bori za vrtoglavu nagradu od 100.000 evra. Miljana je poznato reality ime, a njeni ljubavni odnosi iz sezone u sezonu popularnog formata privlačili su veliku pažnju. Glavni akteri pored nje bili su Ivan Marinković, Nenad Macanović Bebica i Lazar Čolić Zola. Samopravi poznavaoci realitija sećaju se još jedne njene fatalne ljubavi, Slađana. Kako su pisali mediji svojevremeno, Slađan je od Miljane starijih deset godina, a njihova veza bila je izuzetno turbulentna. On se čak sa njom pojavio na finalu parova 2017. godine, gdje se nisu razdvajali jedno od drugoga. Dok je bila u realitiju parovi, Novinari su je postavili pitanje vezano za intimni snimak koji navodno ima sa njim. Rekao mi je da ukoliko ga još jednom uzmeš u usta i njega i njegovog brata, da će on objaviti vaš intimni video snimak plus snimak koji ti imaš u telefonu koji je on uzeo ovde, ovde u produkciji. Mi smo tu priču objavili sa dokazima. Ja to nisam izmislio rekao je tada novinar, a preneo alo. Sam slađan svojevremeno se oglasio za medije i rekao da je raskinuo sa Miljanom zbog toga što se svađala sa njegovom majkom. Shvatio sam da Miljana nije za mene, ona se svađala stalno sa mojom mamom i preko toga nisam mogao da pređem. Hvala parovima što su mi otvorili oči, rekao je slađan tada. Laza Čolić Zola nije jedini dečko sa kojim je Miljana otpočela vezu pred realiti kamerama. Naime, prvi odnos u Miljana je imala sa Ivanom Marinkovićem u reality programu Parovi, a vrlo brzo nakon što su ušli u romansu, Kulićeva je zatrudnela pred očima javnosti i odlučila da rodi dete. Miljana je čak ponela titulu prve trudnice realitija, a u blagoslovenom stanju je ušla u zadrugu 1 i pobrala sve simpatije. Rijaliti zvezda poznata po svom nesvakidašnjem humoru, rodila je sina Željka sa njegovim ocem Ivanom Marinkovićem, nije imala kontakt skoro uopšte, dok se nisu susreli u Zadruzi šest, a zatim i u u koji se završio pre samo nekoliko dana u eliti Kulićeva je u zadruzi imala još jednu romansu sa Danijelom Višićem. Njemu je majka javno zapretila da će se porodica odreći njega ukoliko ne raskine sa Nišlikom. Došao sam kući gdje su mi vrata zatvorena, pa sam morao da odem u hotel. Tako je ispalo. Roditelji su razočarani. Pričao je tada bivši zadrugar. Realiti zvezde imala je i brojne veze sa muškarcima koji nisu bili poznati javnosti, a sa nekima od njih nedavno je objavljivala fotografije na društvenim mrežama. Nakon završetka elite, Marija Kulić obavestila je pratioce da je sa porodicom otišla na letovanje u Crnu Goru i da se na neko vreme isključuju iz javnog života. Dragi naši, Obavještavam vas da smo Miljana Željko Siniša i ja na letovanju, to jest na moru od 19. jula do 7. avgusta. Ne pratimo emisije niti bilo šta na TV-u jer uživamo u prelepom hotelu na plaži u Hladu i odmaramo se od mnogih opsednutih nama. Želimo svima da uživaju u životu kao mi. Napisala je Marija na Instagramu tada. Međutim u međuvremenu su se pojavili navodi da Miljana Kulić nije sa njima na odmoru, već u ludnici. Marija je odgovorila na ove prozivke putem storija na društvenoj mreži Instagram. Đedovićeve prepiske u kojima on kaže da Miksi nije s vama na moru, nego u ludnici. Bože sačuvaj, ako je spao da se takvim lažima služi, napisao je neko Mariji na što je ona odgovorila. Naravno da nesrećni klaže, kao i uvek, smradina nesrećna jedna, ni kučeta ni mačeta, ali za odrona bolje, ni dete za monstrume, razije porodica, on kao vuk samotnjak, nesrećan, vodi tuđe živote, navela je Marija Kulić. Marija je nastavila dalje da ocrnjuje Đedovića. Đedović, bezdušnik, napisao je neko. Slina ljigava, uvek bio i ostao. Odgovorile su kuličke, a zatim se nastavilo vređanje. Beda od čoveka. U pravu ste. Loš čovek je bio od malih nogu. Sećam se da je u ovoj zadruzi pričao kako je prvi brak razveo sa sedam godina. Otkrio mami od drugara da njen muž dolazi noću, kod njegove komšinice. Bolesno i zlo odrođenja. koje dete se time bavi, u ovim godinama time ponosi. Da nema televizije, ne bismo ni znali da takav šljam postoji. Nastavili su njihovi pratioci. Tačno tako, odgovorile su kuličke. Odmah nakon prepiski, Marija je objavila i fotografiju na kojoj su Miljana i Željko, Međutim, jedan komentar vrednog fana ispod slike se posebno ističe. E sada, kada bi se tako bila majka, svako bi se tako nazivao. Mama za slikanje i mazanje očiju ovim naivnim fanaticima koji veruju svemu što vide. Da li će mamu biti sramota kada sin bude saznao kako je ona zarađivala novac, od koga ga je vodila na more, kupovala igračke, skakala je sa k na k u realitiju, a ja mislim da će se stideti komu je majka. Bedne su i proste pare i način na koji ona zarađuje u onom bednom realitiju. On je gleda kao stranac i ne osjeća da mu je majka. Njemu bi isto bilo da je bilo koja druga osoba umjesto nje na slici. Žalosno, napisala je jedna žena. Inače je Miljana Kulić je u jednom intervju otkrila pravi razlog svoje diskvalifikacije iz ovogodišnje sezone elite. Odlučila sam da odem jer sam znala ko će koju poziciju da osvoji u realitiju. Zaista nisam željela nikakva poniženja jer znam da mnogo zaslužujem, ali kada pogledam ovu sezonu, ipak mislim da nisam zaslužila neki plasman zbog ponašanja i osoba sa kojima sam bila rekla je Kulićeva u jednoj emisiji. Miljana se osvrnula i na svoje bivše momke koji su, kako ona tvrdi, zahvaljujući njoj došli do izražaja. Bitno je da se sada ističu, to je moj uspjeh. Ja sam od njih napravila to što jesu. Smešno mi je sve to kada vratim vreme, ali dobro, sve je to za ljude. Probala sam i vidjela. Nisam više u odnosima sa njima, jer mi nisu odgovarali kao ni ja njima istakla je ona da li je miljana kulić zaista na lečenju ili je ipak sa roditeljima i željkom na moru za sada još uvijek nije poznato evidentno je da je ove Đedovićeve poruke demantovala samo marija kulić a od miljane još uvijek ni traga ni glasa